Nalazimo se na 19. po redu manifestaciji naše domaće Sada i ubuduće ovdje u Koprivničko-križevačkoj županiji. Vidjeli smo i na radionicama interes je izuzetno velik kako za mjere iz programa ruralnog razvoja, tako i za sve ostala predavanja koja smo odrađivali danas. Također vidimo i veliki interes poljoprivrednih proizvođača za samu manifestaciju, pregršt izloženih poljoprivrednih proizvoda, odlična suradnja između znanstvenih institucija i proizvođača, vidimo to i po proizvodima koji proizvode. Odlična manifestacija, odlično događanje, odličan odaziv poljoprivrednika, podrška koju pruža regionalna i lokalna samouprava. Isto tako Koprivničko-križevačka županija ima mjesta za napredak i za poboljšanje rezultata. U ovom trenutku nalazi se na samoj sredini ljestvice po korištenju sredstava iz programa ruralnog razvoja, a vidimo da i po stočnom fondu, po poljoprivrednim površinama i po broju poljoprivrednih proizvođača to može biti i daleko više u narednom razdoblju. Moram reći, samo ukratko da uvedem grad Križevci. Grad Križevci je grad koji ima u svom sastavu 59 sela i definitivno svaka inicijativa koja dolazi od Ministarstva poljoprivrede je da se poboljša životni standard sela je pohvalan, vrijedan svake pohvale. Naši stanovnici, polovica stanovništva grada Križevaca isključivo živi od sela i proizvoda sa sela. Mislim da je svaka inicijativa u tome da se hrvatsko selo oživi, tako i križevačko, hvale vrijedno. Veseli nas da i mi u našoj Koprivničko-križevačkoj županiji možemo predstaviti svoje obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo i proizvođače i ove manifestacije zapravo dati značaj kakvi svi mi to u hrvatskoj poljoprivredi i očekujemo. A to je da prezentiramo vrhunske i kvalitetne proizvode naših poljoprivrednih proizvođača s područja naše Koprivničko-križevačke županije, Podravine i Prigorja.